Dobar dan i dobrodošli u novi video. Danas vas vodim na jednu laganu šetnicu. Idem posjetiti jednu špilju u kojoj je prema urbanoj legendi živio div Heim. Ako ste gledali moj prijašnji video o dvorcu kojeg je sam sagradio, naime legenda kaže da je on živio u ovoj špilji nasuprot brda gdje se nalazi dvorac. Bio je sam, bio je škrt, imao je zlata i oduvijek je maštao da ima taj dvorac na suprotnom brdu kako bi se osjećao bogat. I jednog dana ipak odlučio da svo svoje zlato da kako bi kupio taj dvorac. Prilikom gradnje, pošto se dvorac nalazi na samoj litici, on je bio onako velik, on je donosio svo kamenje, pozvao sve majstore sa svih okolnih mjesta kako bi mu pomogli sagraditi još ljepši i još bolji dvorac. Nije mogao zabiti zadnje brukve, pa je pozvao svog majstora i rekao je da onaj majstor koji se bude usudio da ga onako kroz ruku ispruži van kroz prozor i zabije zadnju ekser, da će mu pokloniti, da će mu dati dvorac. A sam vlasnik od kojeg je kupio dvorac je rekao ako bude tako, on će dati svoju kćer za suprugu, za ženu tom majstoru. Tako da su oni eto živjeli na kraju krajeva u ovom dvorcu, a ne sam div koji ga eto napravio. Evo me na samoj litici, a onaj dvorac evo ga tamo preko. Ovdje ispod nas nalazi se špilja. Ja sam otišao sa gornje strane kako bi vam mogu posnimiti prvo ovaj predivan pogled na krajolik, a onda ću se spustiti sa druge strane i tamo ću ući u samu špilju. Predivan pogled, lijepi jesenski dan, malo mjestašce dolje i to je evo dvorac o kojem sam vam pričao. Imate na mom kanalu video o njemu, pa svakako pogledajte. Će opet biti jedno od zanimljivih traženja, jer po karti kaže da sam stigao, a kao što vidite ja nisam stigao nigdje, samo puno niže nego što sam bio. Evo tamo gore sam prije bio, ne postoje putokazi, pa evo dok ne nađem morat ću se ovako probijati. Heim! Wo bist du, Heim? Nema ga doma. Joj, moram se vratiti na kraju gore.
Auto mi je skroz na drugoj strani. Znaš šta, nije problem strmina, nego ovo kamenje samo se kliže. Gdje bi to moglo biti? Kako klizi, samo ide. I ovako u samu stijenu da vidim da nije negdje ovdje. Lijepo, je li tako? Jel' to? Nije. Pa kako? Ne postoji nikakva karta. Točka označena negdje da bi mi bio lakše. Nema, ja ih uvijek tražim u nadi da je to ovako negdje pri rubu. Kako ovdje stijena napukla. Nema ovdje ničega. Viš ipak ovdje pomalo pada ovaj kamenje. To je neka želja da ću to naći ovdje i ovdje, uvijek idem samo dalje i dalje. I opet ništa. Da li ću lakše prije ovdje negdje doći gore, nego se moram vratiti sve istim putem. Stvarno ne znam. Ovo sve lijepo izgleda. I sama špilja mogla bi se skrijati bilo gdje ovdje. I ovi puteljci vode i tamo i vamo. Ajaj. Sad se moram odlučiti
Auto je samo na onoj strani, 2,5 km od ceste. Da li da se vratim sve onim putem kud sam sad došao i onda gore, ili ovdje gore. Mislim da nema smisla da idem dalje ovako ispod tražići. Neću naći ništa. Ljudi, evo vidite ovu glupost i ludost. Tamo dole sam vam pričao. Ipak sam odlučio ići ovim putem do gore. Ali vidite sad ovom tamo ispred mene, ravno. Jel izgleda kao da je ulaz u špilj, jel tako? I sad moja radoznalost neće stati da ja sad odem ovdje gore, a da nisam otišao tamo i da vidim šta je ono. A izgleda kao da je ulaz u špilju. A možda je samo ovako mala rupa i to je to. Ja idem tamo, šta da radim? Biće mi žao ako prođem pored. A nahodat ću se svakako. Znaš šta, ima puno lišća i ispod njega se nalazi kamenje. Kad staneš na njega ti ne vidiš kakav je on oblik i onda se on preokreće, tako da više sam pao danas nego kad sam imao 8 mjeseci. Hej, ako si ovdje živio, stvarno si bio lud. Ko i ja, koji sad tražim tu tvoju špilju. Ne ovo, ali ne, ovo je samo mala rupa. Čaj. I opet sam vodu ostavio u auto. Čovječe. Moram četveronoške, koliko je strmo. Čovjek je vidio pičku materinu. Jebem te. Vidiš ti ovo, ne mogu doći do gore. Evo, vidiš ti ovo. Joj. Ljudi, šta reći? Pa jebem te. Kako je lijepo od ovdje izgledalo. Čovječe. Maja. Pogled je lijepo davde. Čuj tišinu. Kako je ovo lijepo napravljeno. Ali šteta. Tu nije rupa. Da. Nije to rupa, mislio sam. Se može skrija. A ljudi. Ništa. Vraćamo se na stare staze. Samo je sad pitanje da li to odavde mogu, zašto bi ovdje ovo ne postavio. Mislim da je najbolje ovim smjerom. Koliko sam nisko, ne znam da se može vidjeti sad gdje je dvorac, on je sad dosta viši od mene. Ovo je stvarno bilo obećavajuće.
I onda neće biti opet kraja, jer ovo ispred mene opet tako izgleda. Opet izgleda kao da je to neki ulaz u špilju. Jel' tako? Da. Evo je. A di si ti bila, čovječe? Karte su krive. Ja sam prošao ovdje ispod nje, tamo skroz, tamo sam izašao i sad se vraćam prema autu i evo je ovdje. Ipak moje istraživanja neće završiti, a bez da sam pronašao špilju. Tako da ćemo se malo spustiti da vidimo kako ona danas izgleda. Eto, to je legenda koja kaže da je ovdje živio div Heim. Moram se ovdje spustiti malo dolje. Dosta klasko kamenje. Ajajaj. Možete vjerovati da sam ja na kraju prošao negdje pored nje. Ovaj donji izlaz. Koji procijep. Ja sam prošao pored nje negdje. Čovječe, pa da. Pa da. Pa da. Jel se vidi? Samo malo. Jel se vidi dvorac odavde? Da, vidi se. Tu ima procijepa. Ovdje nema, ovdje dolje ima vrtača. I ovdje ima još jedna vrtača. I vidim da se može spustiti samo na jednu etažu niže i dođe se opet tamo van, ne ide daleko. Šta da idem dolje? Ja, super, super, ipak sam je našao. Baš mi je drago. Već sam bio malo razočaran što je ne mogu naći. Nema ovdje dalje, to je to. To je sad od dolje. Da sad ovoga... Ima dosta tih procijepa u stijenama. A ne znam gdje dolazi sad ona druga vrtača, da li je tu s te strane ili s ove strane. Vidiš, sama litica. Se može spustiti. A i sa kamerom i sa svjetlom i teško. Ha?
Ajde prvo. Moram malo upaliti svjetlo ipak. Ovo je samo mala galerija. Da, ne ide dalje. I ovo je rupa od gore. Ništa, moram se popet nazad gore. Kako je bilo lakše, gore ili dolje? A ljudi, vjerojatno ovdje je držao zimnicu, možda i soba za goste bila, ko će ga znati. Normalno se šalim. Joj. Ljudi, mogu vam reći, lijepo sam se oznojio, išao sam sve okolo, da bi na kraju kad se vraćam pronašao špilju. Drago mi je da sam je našao. Ovo je sad njeni južni dio, pa ću odavde sad izaći i vratiti se gore prema autu. Evo ljudi, toliko iz špilje u kojoj je živio Div Heim. Špilja nije nešto velika. Interesantna je to što se može sa gornje strane spustiti do dolje. Imam veliku i malu galeriju. Ali ono što je meni bila interesantno da je obiđem, istražim, nađem je ta sama legenda o divu koji je ovdje živio i cijela ona priča koja se vrti oko dvorca Heim sa druge strane i ove njegove špilje. Hvala na gledanju i uskoro se vidimo na nekom novom zanimljivom mjestu. Lijep pozdrav do tada.